Za sami kraj sajamskog druženja. Spektakla. Da, u Splitskoj Spaladi Arenu. Pridružuje nam se Jole, baš lijepo, ali i poseban je razlog zašto si došao pozdraviti koga? Pa više razloga, ali evo, iskreno, na prvo mjesto, ili ću staviti oboje na prvo mjesto, to su moje tri čeri koje su, evo, od prvih dana na samom vjenčanja, pošto je, eto, stavit ću sad i taj drugi razlog koji je isto na prvom mjestu, Franići, to su naši kumovi, i eto, kako sam, prijatelji smo i kumovi, eto, oni to, kako su krenuli tu realizaciju, mi smo to od prvog dana i tako malo smo... Da, vjerujem da pratiš ovakva i slična modna događanja. Što po tebe ovo znači previše, za Split, Dalmaciju? Ipak 150 gospodarstvenika u siječnju dovesti na jedno mjesto, jako puno poznatih ljudi. Splitu ovo potrebno je Hrvatska? Pa naravno, to se vidjelo kad se počelo s tom pričom prije 5-6-7 godina. Ne znam kada je bio napravljen prvi sam vjenčanja, ali vidim da je to goge sad, evo, bilo je to u Radisona 2 godine, sad je već to u Spaladium Areni, ona to sve diže ljestvicu i evo vidim mene, pošto ja znam puno ljudi, onda su me zvali ti neki moji prijatelji izlagači, ima iz Zadra, Zagreba, Rijeke, ne znam ja, uglavnom svi su oduševljeni. Kao javna osoba, umjetnik, gajiš do mode, stila moraš, ili tako? Ja volim sportsku eleganciju i ovi kaže, ja nemam stilista, oblačim se cijeli život sam, ali volim pitat, recimo, moju ženu za... Jeli? To je super, super. Kako je bilo na skijanju? Odlično. Čim se živi i zdrav vratiš i dica sretna, sve je dobro. Dobro, hvala ti lijepa, puno uspjeha. Možemo otići na jedno muško skijanje. Možemo.